Ovo nije rekonstrukcija, to je potpuno jasno. Dakle, to je zamjena i čak izgleda prema premijerovim riječima možda i privremena zamjena dužnosnika i ministara. To i rekla bih da pokazuje ova takozvana rekonstrukcija, ono što smo govorili od početka, a to je da se ova vlada ne da rekonstruirati. To se vidi kroz kadrovski odabir koji je Plenković napravio. Reći ću samo da sam juče supredsjedala odborom koji je saslušavao ministra, budućeg ministra Filipovića, i da niti na jedno konkretno pitanje oko vrlo aktualnih i rekla bi krucijalnih tema za hrvatsko gospodarstvo nije dao niti jedan konkretan odgovor. Na moje pitanje šta će napraviti Hrvatska i koja je alternativna strategija u slučaju da Rusija i nama ukine plin, kao što je napravila Poljskoj i Bugarskoj, budući ministar je rekao da će napraviti sve što je u njihovoj moći. Na ponovljeno pitanje, ponovno je rekao da će napraviti sve što je u njihovoj moći. Dakle, to je odgovor ministra, budućeg ministra gospodarstva na prijeteću energetsku krizu u trenutku gdje do sezone grijanja imamo još 5 mjeseci. Ako se možemo još samo nakratko zadržati na samom premijeru, prije što prijeđu detalje možda na ministre, on sam se pohvalio da je, po izračunu mojih kolega, čini mi se danas, postao najdugovječniji hrvatski premijer, jeste impresionirani njegovom trajnošću. On to kaže kao da je to dobra stvar, jel? Pohvalio se time. Ja bih rekla da ta činjenica da je on najdugovječniji premijer, koliko njega veseli, toliko većinu građana, oni 70% koji misle da Hrvatska ide u krivom smjeru, ne veseli. Činjenica je da se on ponosi time da je već 6 godina premijer, a da za tih 6 godina nema niti jedan konkretan rezultat koji može pokazati. Evo, jutro sam sudjelovala u jednoj radijskoj emisiji gdje je bio i saborski zastupnik iz HDZ-a koji je rekao da najveći uspjesi te dvije vlade će biti euro i ulazak u Schengen. Dakle, kada vam je nešto što bi vam trebalo biti sredstvo za postizanje nekakvih ciljeva nacionalnih, vama postane osnovni cilj, nešto čime se hvalite, onda je jasno da nikakvu svoju politiku nemate. Nije cilj euro i nije cilj Schengen, nego je cilj povećati kvalitetu života građana, a to u 6 godina ova vlada nije napravila, jer je vlada kontinuiteta. Još jedna bitna stvar što se tiče premijera Plenkovića. Premijer Plenković je sve pokazao o svojoj kadrovskoj politici, upravljanju i koliko mu je važno i stalo do obnove i do antikorupcije kada je za ministra postavio ministra Paladina. Juče na moje pitanje kako je moguće da ga je uopće postavio, je odgovorio sljedeće: pa ja sam ga pitao jel on ima kakve repove, on je rekao da nema, pa sam ga postavio. Dakle, ko pita, ne skita. Premijer ga je pitao i rekao da je okej, pa onda okej, budi ministar. Dakle, premijer je jučer zapravo rekao da način na koji se postaje ministar u HDZ-ovoj vladi je daleko lakši i manje kompliciran od primjerice zapošljavanja čistača ili čistačice u javnoj, bilo kojoj javnoj ustanovi. Doslovno tako. Ljudi koji se javljaju na bilo koju javnu službu, na bilo kojem rangu i razini, moraju makar imati potvrde o nekažnjavanju i da se protiv njih ne vodi kazneni postupak. A ministar se postaje na majke. I tako je ministar Paladina postao ministar Paladina.